Evo, mi se nalazimo ovdje na prekrasnom jednoj poziciji gdje nam se pogled pruža u nedogled i čak vidimo, evo, 4 države plus Hrvatska, to je 5 država odavde, a iza nas je ovaj velebni, lijepi vidikovac Mađerkin Breki. Ideja o samom Vidikovcu je stara skoro 20 godina. Eto, imamo nekako sreće jer smo preko europskih projekata uspjeli izgraditi Vidikovac prije godinu dana. Točnije, otvorenje je bilo 22. srpnja i mogu reći da u godinu dana je ovaj Vidikovac posjetilo 85.000 posjetitelja, baš sam Vidikovac. Najviše turista nam dolazi. Negdje 40% iz susjedne nam Slovenije, Austrije, pa onda i svih zemalja Europske unije. Čak imamo od Kineza do ostalih zemalja, tako da smo jako zadovoljni. Te ove godine koje smo ugradili u sam Vidikovac, koji je sad dobil i naziv Goričko sviralo, a to su ugrađene orgulje. Usudim se možda reći kojih nema nigdje na svijetu, znači orgulje koje imaju tri funkcije. Na vrhu samog Vidikovca nalaze se vjetroorgulje gdje čujemo kako vjetar svira ovdje na Mađerkinom bregu. Druga dispozicija orgulja je jedno goričko sviralo gdje može posjetitelj odabrati neku pjesmu međimursku ili tradicionalne pjesme. Evo, sad za advent će se staviti i neke tradicionalne adventske pjesme. I onda orgulje sviraju jer imaju 4 oktave i može se ozbiljno posluhnuti ova pjesma. A treća funkcija ovih orgulja je priklop jedne klavijature i može se održati jedan manje zahtjevni koncert na samim orguljama ili muziciranje uz ostale instrumente. Sljedeća faza atrakcije ovdje je izgradnja koju vjerujemo da ćemo do druge godine završiti, a to je zipline u dužini od 1200 metara i on će, znači, nuditi još jednu atrakciju ovdje, a s time ćemo proširiti i samu ponudu. Smo ga nazvali Mađerkin Breg po jednoj gospođi Emiliji Krauthaker, koja je došla 1940. godine ovdje na ovaj breg sa svojim mužem Krauthakerom, vlasnikom ovih terena onda. Ona je bila inače balerina u Budimpešti. I ona je došla živjeti ovdje. Normalno poslije rata ili nenormalno, muž je nestao jer je bil Mađar i ona je sama živjela ovdje. Počelo je to propadati, čak nacionalizacija je oduzela svih 47 hektara ovih vinograda i tako je ona polako propadala. Ali ona je imala kokoške koja su imala imena, Margit, Anuška i tak, ta mađarska imena je davala kokoškama i dok je kokoška snijela jaje, ona je na jaje napisala ime od kokoške koje je snijela. I ta jaja je nosila dole u trgovinu, onda se to moglo, i mijenjala za šećer, brašno i ostale potrepštine. Pa su ju pitali dole naši ljudi koji dan dana žive, dobro, milostiva Emilija, pa kako sad živite? A ona je rekla, živim od svojih kokoški i ovih jaja i ove ljepote koja me ograđuje ovdje gdje ja boravim. Eto, pa zato nekako uspomena na balerinu iz Budimpešte, mi smo taj breg i ovaj Vidikovac nazvali Mađerkin Breki.